Velebita prevrtali su automobile. Česi, Nizozemci, ali i naši očito nisu ozbiljno shvatili upozorenja da udari bure mogu biti i orkanski. Kakvo je sada stanje, javlja Ante Kolanović. U ovome trenutku dionica autoceste Zagreb-Split od tunela Sveti Rok do čvora Maslenica otvorena je samo za osobna vozila. Već dva dana bura na zadarskom području, a osobito ovdje na Masleničkom mostu, puše kao usred zime. Jaka je bura iznenadila turiste, ali i one koji češće prolaze zadarskim područjem. Naime, jutros između 8 i 9 sati prevrnuta su čak tri vozila. Češka kamp kućica je stradala prva, nakon nje u Jasenicama prevrnuta je druga kamp kućica koju je za svojim vozilom vukao Nizozemaca, zatim je stradao i teretni automobil riječkih oznaka. Na sreću, nitko nije ozlijeđen. Narodne izreke, unatoč globalnom zatopljenju, kažu nema ljeta do Svetoga Petra, konkretnije do 29. lipnja. Do tada vam ne preporučujemo da krenete na put ako to doista ne morate. Nakon 29. lipnja imat ćemo i ljeto i najvjerojatnije prestanak bure.